Dole. Dobar dan i od mene. Pripala nam je divna čast u stvari da proglasim ono što i sama personalno najviše volim, a to je pjevanje, tako da ću brzo krenuti, obzirom da je jako hladno. Živi u sastavu Ajsela Zoranić iz Sarajeva i Jelena Cakić iz Beča, inače vokalne solistice i muzičke pedagoginje, donijele su odluku o pobjedniku ovogodišnjeg drugog po redu takmičenja za najbolji pop-rock vokal 7. FED-u. Ubjedljivo prvo mjesto, nagrada Aidin Maslačak Note, pripala je talentiranom dječaku Ali Skenderagiću, kojem će se do narednog 8. FED-u snimiti autorska pjesma. Molim jedan aplauz za njega. Drugo mjesto zasluženo dijeli dvije mlade vokalistice, Neila Salihović i Naida Užičanin, a njihove nagrade su jednomjesečna besplatna edukacija pri Rock School, BiH školi u Sarajevu i odjelu za pjevanje. Također, pozdravljamo.